Draga braćo i sestre, dragi korizmeni ljudi, s ovom ženom Samarijankom, koja je izbliza, oči u oči, iz prve ruke primila objavu Mesije, smijem vam mirne i iskrene duše reći, sretan vam Međunarodni dan žena. Evo žene koja po žegi dana, 6 ura, to je podne, sunce na visini prži, nosi krčak do Jakovljeva Studenca da zahvati vode. U naš svijet koji je obilježen našom ljudskom bunom, mrmljanjem, gunđanjem, rogoborenjem, dolazi poslušni Isus. U naš svijet koji ratom i naoružavanjem želi doći do mira, dolazi Spasitelj koji je Mesija po Božjem nacrtu. Ovih dana jako dobro razumijemo kako nas Papa po Božjoj providnosti baš u ovom mjesecu posebno poziva na molitvu protiv toga beskrajnog naoružavanja, osobito protiv nuklearnog oružja, a već je u svojem prvom ili drugom govoru kao središnju temu postavio Isusov mir koji je razoružan i koji razoružava. Davno je to bilo u Mojsijevo vrijeme. Narod je osjećao žeđ, normalna ljudska pojava. Ali zbog toga oni hoće natrag u kuću ropstva. Zbog toga oni dižu se protiv Božje nakane, što više sumnjaju u Božju prisutnost. Odatle izvire buna, optuživanje, mrmljanje, rogoborenje. Primijetimo kako mudro Mojsije postupa. Taj težak napad na sve ono što je on, ma i protiv svoje volje, iz poslušnosti Bogu učinio i dobro je učinio, on sve to unosi u molitvu. On govori Gospodinu i događa se čudo. To nam može biti i izvrsna pouka i za naš život kada se susrećemo s optuživanjem, prigovaranjem, gunđanjem. Je li slično i s Gospodinom Isusom u Novom Zavjetu koji u punini donosi taj svoj razoružani i razoružavajući mir? Evo događa se povijesna novost. Isus donosi pomirenje, ujedinjenje Judeje i Samarije, Židova i Samarijanaca. Ono što se je u povijesti raspalo već tamo nakon Salomona, dakle gotovo 10 stoljeća, 1000 godina, trajalo je, evo sada nastaje ono sjedinjenje između sjevera i juga u Božjem narodu o kojemu proroci govore. Pa Gospodin Isus je to već najavio u onoj prispodobi o Samarijancu koji je uzor ljubavi prema bližnjemu, ili kada se susreo sa 10 gubavaca od kojih se samo jedan zahvalio Bogu, a to je bio Samarijanac. Na njihovu molbu Gospodin će ostati među njima 2 dana, do 3. dana. To nas itekako podsjeća na ona ključna 2 dana, to jest do 3. dana, kada će Gospodin uskrsnuti od mrtvih, a i ovdje vidimo već sada čuda se događaju. U susretu s Gospodinom Isusom žena naravno ističe taj dugotrajni sukob i dubok jaz, svađu koja je vladala između jednih i drugih, između Samarijanaca i Židova. A Gospodin Isus donosi smirenje i pomirenje. Blago ovoj ženi koja je našla Sina Božjega koji htjede ući u našu ljudsku žeđ, u naš umor, u našu glad. To je središnja tajna vjere. To je identitet našega Mesije koji je Bog, a htio se spustiti u ovaj prah zemaljski od kojega je naše tijelo sazdano. Ponižava se dotle da ponizno, skromno moli
daj mi piti. Osjećamo, to je najava one krajnje žrtve i poniznosti s kojom će Gospodin Isus na križu u istom smislu reći žedan sam. I tako shvaćamo ponovno što je središte naše korizme, što je ova žena osjetila i otkrila u toj objavi u kojoj Isus, a to vrlo rijetko čini, gotovo nikada, otvoreno kaže ja sam Mesija. Bit kršćanske vjere jest upoznati tko je Gospodin Isus. On za nas, dok smo još bili nemoćni, kaže sveti Pavao, u našoj bezbožnosti, u našoj opterećenosti grijehom, htio je umrijeti za nas. Dao se je za žrtvu. Ma upravo zbog toga, zbog te potpune žrtve, upravo zbog toga što je Božji sin koji je postao sin čovječi, on znade sve. Zna da naše gunđanje, prigovaranje, optuživanje dovodi do takvih teških sukoba i nestalnosti u našoj međusobnoj ljubavi i našim povezanostima. Pa zbog toga, zbog takve grešne naravi, ova žena doživjela je čak 5 puta da joj je srce slomljeno i sada se konačno susreće s jednim ko to vidi i razumije. Prepoznaje Gospodin da ona ni sada nema onoga na koga bi se mogla osloniti i mogla bi reći evo to je moj muž, da se s pouzdanjem i povjerenjem na njega može osloniti. Kako je to bilo onda kada je Gospodin Isus na čudesan način umnožio kruh, nahranio mnoštvo? Ljudi su došli oduševljeni, ma treba nama takav da nam bude kralj pa da nam stalno daje kruha. I ova žena u početku traži vodu, običnu, vodu iz zdenca, ali onda Gospodin je dovodi, nazovimo to, na taj viši, na pravi stupanj, u kojemu se onda ljubav Božja razlijeva u srcu njezinu. To je dar Isusov, to je dar duha. Ova žena postaje istinska klanjateljica Ocu u duhu i istini. Gospodin Isus posve otvoreno kaže, ako ti ja dadnem vodu koja je živa voda Duha Svetoga, ona će u tebi postati izvor. To se zbiva u ovoj ženi. Sada ona u sebi ima darom Božji izvor koji teče u život vječni. Zato ona može krenuti kao prava, živa svjedokinja. Plodovi su tu. Čuli smo, ti Samarijanci koji bijahu odijeljeni, dolaze do vjere ponajprije zbog njezina svjedočanstva. A onda se sami uvjeravaju da ovaj koji je do njih došao jest spasitelj svega svijeta. Spasitelj svega stvorenog svijeta, spasitelj svemira. Na vrlo lijep način ovdje nam Ivanovo evanđelje govori o nečemu što je nama danas posebno važno i na što smo osjetljivi kad govorimo o ekologiji, kad govorimo o opstanku života na našem planetu. Gospodin Isus je onaj koji je spasitelj svega stvorenoga svijeta. Korizma je pravi čas. Otkrijte ponovno Mesiju i Gospodina. Donesimo korizmene plodove, stavimo ih i danas u ovaj kruh i vino. Poslušajmo kako ponizni Mesija i danas poziva daj mi svoje grijehe, a ja tebi dajem svoje tijelo i krv, da nahraniš dušu svoju, da napojiš svoju najdublju čežnju za vječnim životom. Amen.